ponedjeljak 16. rujna u hotelu Park Placa Histrija u Puli održat će se predavanje na temu spastičnost nove tehnologije u pedijatrijsko-neurokirurškoj praksi. Predavanje počinje u 16 sati, a održat će ga jedan od vodećih svjetskih dječjih neurokirurga, dr. Mehmet Ozek. Dr. Ozek je šef odjela neurokirurgije u sveučilišnoj bolnici Aci Baden Altunizade u Istanbulu i specijaliziran je za dječju neurokirurgiju, osobito kirurgiju duboko smještenih tumora u mozgu, spastičnosti, epilepsije, trauma, urođenih deformacija te za kraniofacijalnu kirurgiju i neuroendoskopiju. Stručnjacima iz Hrvatske kroz predavanje prenijet će vlastita iskustva i znanja iz područja kirurškog liječenja spastičnosti kao posljedice cerebralne paralize u dječjoj dobi i kirurškog liječenja epilepsije kod djece. Iza njega su stotine operacija, a klinika u Aci Bademu na kojoj je profesor dr. Ozek na čelu pruža vrhunsku zdravstvenu skrb za novorođenčad i djecu zahvaljujući stručnom medicinskom timu i revolucionarnoj tehnologiji. Tim istambulskih liječnika u proteklih 30 godina liječio je više od 10.000 djece iz cijeloga svijeta s iznimno uspješnim ishodima liječenja, pri čemu je stopa smrtnosti oboljelih manja od 0,25%. Dr. Ozek je već poznat našoj javnosti jer je u sklopu humanitarnog projekta Put u novi život u Turskoj uspješno operirao dvoje djece iz Istre, Mihaela iz Rovinja i Lionela iz Labina, kako bi pomogao i ostaloj djeci u utorak 17.9. od 8 do 15 sati u zdravstvenoj ustanovi Zlatne ruke na adresi Fojbon 5 u Puli, dr. Ozek će pregledati i drugu djecu s cerebralnom paralizom. Roditelji se za pregled mogu najaviti na broj telefona 052 382 633 ili u ustanovi Zlatne ruke. Podsjetimo da projekt provodi Pulski Lions Club i Zlatne ruke, dok troškove operacija i putovanja i boravka djece i roditelja u Istanbulu pokriva HZZO.